se kratko nadovezam. Mislim da samo za sebe govori činjenica kada netko umjesto da argumentira određene stvari pokušava obezvrijediti raspravu. Ja mislim da i to dovoljno govori koliko ta vladajuća većina nemaju argumente na sve ono što se danas događa i razloge zbog čega je oporba zatražila ispuštanje Hrvatskog sabora. Mislim da je većini potpuno jasno, ali oni se pokušavaju držati te vlasti jer im o njoj ovisi život, doslovno. Teško je vidjeti i prisustovati u onakvoj raspravi gdje se uopće ne spomenu nikakvi problemi koji tište hrvatske građane. Teško je zagledati kada znate da je raspuštanje sabora među ostalim došlo i zbog toga što je korupcija u hrvatskom društvu na izrazito visokoj razini i kap koja je prelila čašu bilo je imenovanje glavnog državnog odvjetnika sa svim svojim repovima koje vuče za sobom, a da se to niti gotovo niti ne spomene u cijeloj toj raspravi. Ta razina obezvrjeđivanja ili pokušaja obezvrjeđivanja i na toj ljudskoj razini dovoljno govori da HDZ-ovci znaju da su potpuno u krivu, oni znaju da nemaju apsolutno niti jednog argumenta. Oni provode bulverizam, optuži osobu radi nečega drugoga, dokazuje da ona radi nečega drugoga u krivu, nemoj se baviti argumentima, jer ako se slučajno počneš baviti argumentima, bit ćeš stješnjen uz zid. Žalosno, ali je tako. Vaš, gospodin Petrov, vaša procjena nakon sinoćne rasprave, kad će izbori, travanj, svibanj, rujan se spominje kao neki zadnji rok, a ne, mi smatramo da su izbori trebali se provesti prije 3 godine. Dakle, nama je jasno da ovakva vlada ne vodi računa o svakom hrvatskom građaninu, odnosno da naša država bude po mjeri apsolutno svakog čovjeka, više im je stalo do njihovih elita i do osoba koje imaju njihovu iskaznicu, iako bi oni u načelu trebali biti vlada koja brine o interesu apsolutno svakog građanina. Za nas su izbori trebali biti prije 3 godine. Doneseno je toliko loših odluka. Ja ne govorim da ne postoji neke dobre odluke koje su bile, ali one su bile kao proizvod pritiska, a ne njihove dobronamjernosti. Vrlo često su na takav način bile donešene i donešene su bile polovično, a ne u mjeri u kojoj su trebale biti donešene. A mnogo katastrofalnih odluka je doneseno i propusta. Tako da, mene, ono što ću vam reći, ono što mi je bilo bitno reći, je samo da shvatite kontekst ovoga što ću vam sad reći. Meni je potpuno svejedno. Hoće li oni staviti izbore u 3., 4., 5., 7., 9. mjesecu, kad će staviti? Tragično je što opet pokazuje strah vladajućih. Tragično je da oni nama ne mogu reći, odnosno javnosti ne mogu reći, niti godišnje doba u kojem će se dogoditi izbori. Hoće li to biti proljeće, ljeto ili jesen? Što opet govori o njihovom strahu i o njihovoj percepciji koliko su pogriješili zadnje 4 godine i koliko su loše upravljali državom. Kao što za bilo usta, niste imali još neka opcija s kojom razmatrati zajednički izlaz? Mi smo se dogovorili s onima za koje smatramo da dijele naše vrijednosti i da dijele iste naše ideje kojima želimo mijenjati Hrvatsku. Svi oni koji drže do tih vrijednosti i koji stvarno drže do riječi mogu se priključiti nama. I mi u tom pogledu možete slobodno vidjeti da nismo zatvoreni, da smo kojim slučajem zatvoreni, da se doživljavamo mesijanski, onda se ne bi ulazili u ovakav dogovor sa suverenistima. Ko planira opcija, ko je to? Je li to možda gospođa Vidović Krišto? Ako ona dijeli naše vrijednosti, ako smatra... Vi bolje znate da dijeli, ne znamo mi koje dijelite vi zajedničke. Ja govorim, ja nisam se obratno vratio vama, ja sam rekao za gospođu Vidović Krišto, da bit će nam drago ako dijeli naše vrijednosti, ja vjerujem da jest, da bude li htjela se slobodno može
priključiti, smatram da smo zajedno jači. Ono što ne želim pristati na bilo kakve paktove u smislu navodno nanošenja veće štete nekom drugom, dok se taj isti dogovori upravo s tim za kojeg navodno mu želi nanijeti štetu. Općenito, ma naravno, općenito sam osoba koja teži ka dobrom djelovanju, a ne nanošenju štete. Naravno, kada želite donijeti dobro, a netko drugi teži donijeti zlo, onda ćete indirektno njemu nanijeti zlo, ali zapravo ne činite zlo, činite dobro. Meni je želja da HDZ prestane upravljati državom zato što ne znaju upravljati državom. Je li to u njihovom pogledu zlo? Jest. A je li to dobro za narod? Jest. Jer je činjenica da 20% ljudi danas u državi živi u siromaštvu ili na pragu siromaštva. Činjenica je da ljudi danas, odnosno pogotovo oni koji imaju manje mirovine, ne mogu preživljavati od mjeseca do mjesec, a pokušava se predstaviti informacija da time što je neko dao 50 ili 100 eura jednokratno u godini dana da je riješio problem, nisi riješio problem, nego si pokušao kupiti izbore.